sjećanja su tu da nas održe u teškim trenucima i nas smiju. A mi baš upravo to želimo. Budite svjetlost generacijama koje dolaze iza vas. Zato što oni koji biraju puteve utrte, da svijetle puta onima što dolaze. Smisao života zasigurno je prijateljstvo koje ste stekli u ovoj školi. Zato ga njegujte. Njegujte i lijepe uspomene iz svoje mladosti i ne dozvolite da ih vrijeme potisne u zaborav. Ova večer, kao i cijelo naše četverogodišnje školovanje, će zaista ostati duboko u našem sjećanju.